nabavi 52 milijuna teškoj nabavi digitalnih brojila za koje su određeni zastupnici upozoravali da je sporno, možda je sporno, možda nije, ali s obzirom da šef HEP-a Bagarić i dalje ostaje tamo i svaka odluka je sad pod lupom, možete li vi razumjeti motive premijera ne mogu. Da, ne mogu. I ja sam, kad sam mu rekla da je mecena korupcije, da je pokrovitelj korupcije u Hrvatskoj, taj primjer sam navela. Ne možete ostaviti kao direktora najveće, dakle i jedine u državnom vlasništvu energetske kompanije, koji ima sumnju na počinjenje kaznenog djela, plus gradi nezakonito. Ne možete ga ostaviti na tom mjestu dok se provodi istraga, jer a. može utjecati na svjedoke, b. može uništavati dokumentaciju bitnu za istragu, c. on zna da mu je možda vrijeme gotovo koje ima i upravo može javne nabave unutar HEP-a koristiti da bi izvukao koliko se još da izvući. Ko je to odobrio? Komu je tu poziciju omogućio? Omogućio mu je Andrej Plenković. I zato, ponavljam, on je pokrovitelj korupcije i to se na Barbarićem slučaju apsolutno vidi.